Poštovani roditelji, poštovani učenici, udomitelji, skrbnici, danas je s nama stručna suradnica, socijalna pedagoginja Valentina Babić, koja će vam u jednom kratkom izlaganju dati savjete, naputke, prijedloge na koji način da provodite svoje slobodno vrijeme koje u ovom trenutku kad smo svi doma i kada žalost se ne družimo u živu, kojeg će biti dovoljno, zato slušajte Valentinu, bit će vam sigurno puno koristi od toga što ćete čuti. Valentina, što bi ti našim učenicima kazala, na koji način mogu provoditi ovo vrijeme kojeg sad imaju malo više? Evo, za početak, dobar dan svima. Ja ću vam danas nešto više reći o slobodnom vremenu. Odnosno o tome kako možete zajedno sa svojim roditeljima i uz moje prijedloge kvalitetno provoditi svoje vrijeme kod kuće. S obzirom da svi znamo da se moramo pridržavati mjera i ostati u krugu obitelji i obiteljskog doma. Evo, na samome početku bilo bi dobro definirati što je to slobodno vrijeme. Naime, to vam je svo ono vrijeme koje vam preostaje nakon što riješite sve obaveze vezane za školu. Nadalje, to je ono vrijeme koje vi sami sebi osmišljavate s obzirom na nekakve svoje želje i interese. E, krenimo nekakvim redom. Prije svega, vrlo je važno organizirati svoje slobodno vrijeme. Naime, što se može dogoditi ako zajedno sa svojim roditeljima niste isplanirali što ćete raditi u svoje slobodno vrijeme? Tada se često dogodi da djeca u tom vremenu rade stvari koje baš nisu ok. Primjerice, da cijeli dan igraju računalne igrice ili pak gledaju televizor, a svi znamo da to baš i nije u redu. S druge strane, ako zajedno s roditeljima dobro isplanirate svoje slobodno vrijeme i oni vas u tome podrže, svi ćete zajedno uživati, veseliti se, a gotovo uvijek na taj način učite jedni od drugih i zabavljate se. E, sada ću vam reći na koji sve način možete provoditi svoje slobodno vrijeme kod kuće. Navešću vam neke igre i aktivnosti koje primjerice možete raditi sami. Evo, za početak možete primjerice pročitati neku knjigu o kojoj već dugo razmišljate. Možete prolistati slikovnicu, možete slagati slagalice, možete nešto bojati, možete nešto crtati, možete nešto kreativno izrađivati. Isto tako, možete izvoditi neke jednostavne vježbe koje se sjećate iz škole kako bi ostali u nekoj formi. Nadalje, sad ću vam navesti neke igre koje možete raditi zajedno sa svojim roditeljima i braćom. Primjerice, možete se igrati čovječene ljutice, možete se igrati kartama, crnog Petra, možete se igrati pikulama. Ako vam roditelji primjerice dozvole, možete u dvorištu kuće nacrtati školicu, možete igrati gumi-gumi. No, zajedno sa svojim roditeljima, možete predložiti da vam ispričaju kako su oni sami provodili slobodno vrijeme kada su bili vaše dobi, kada nije bilo televizora, računala, interneta. Možda dobijete nekakvu ideju i naučite nešto novo. S druge strane, možete im predložiti da vas nauče pripremiti neko jednostavno jelo. Kasnije, zajedno s njima, uz njihovu podršku, možete zapisati recept za to jelo te ga podijeliti prijateljima u školi kad se vidite. Isto tako, ako imate baku i djeda, predlažem vam da ih potaknete da vam pričaju priče. Vjerujte mi, oni ih znaju jako puno i vrlo su zanimljive. S druge strane, i vi njima možete ispričati neku svoju dragu priču, pa na taj način možete razgovarati malo o priči, likovima i sl. Kako nam se bliži vrijeme Uskrsa, predlažem da od materijala kojih imate kod kuće, primjerice novina, starog papira, vate, maramica i sl., izradite nekakve predmete, na primjer zečeve, piliće ili sl. Ili pak možete oslikati uskrsno jaje. Možete u tu aktivnost uključiti i ostale ukućane, te predložiti svojim roditeljima da netom prije Uskrsa izrađene predmete poklonite starim susjedima.
Vjerujte mi, to će im izmamiti osmijeh na lice. Eto i za kraj, vjerujem da ćete pokupiti i ukrasti neku moju ideju i zabaviti se u slobodno vrijeme.